Pokusna polja riže na padinama Psunja u Skenderovcima iznad Lipika dobro napreduju, pa je Bart Meijer u oči berbe iznimno zadovoljan. This is a new variety of rice. Ovo je nova vrsta riže, odnosno stara vrsta koja se može uzgajati na normalnom tlu. Ovo je proizvod koji može donijeti dobru zaradu na hrvatskom tržištu. For the Croatian market, domaći riže, jel? I dok bi svatko na spomene riže očekivao močvarno tlo, Bart naglašava kako je riječ o posebnim sortama za uzgoj na suhom tlu, odnosno, kako kaže, brđanskoj riži. In 900 to 1200 after Christ. Od 900. do 1200. godine nakon Krista uzgajala se na ovom području riža, ali blizu Save, tako da je to bila riža iz vlažnog tla. A problem kod takve riže je što ona treba više gnojiva, pesticida, da ju čuvaju od nametnika. Ova raste poput pšenica ili zobi. Bolje je za okoliš da se uzgaja ovako, ali važno je kakva vrsta se uzgaja. Ne uspijevaju sve. Ovo je prava brđanska riža. Sjeme desetak sorti stiglo iz raznih zemalja, Poljske, Ukrajine, a Bart se uključi u skupinu od 22 poljoprivrednika koji na raznim stranama svijeta istražuju mogućnost uzgoja takve riže. Riječ je o organskom uzgoju bez pesticida. Ovo je pokusna godina. Vidjet ćemo koju vrstu riže najbolje uzgajati ovdje. A sljedeću godinu planiramo posaditi 4 do 7 hektara, od čega bismo mogli dobiti 10 do 20 tona dobre riže. I dok mnogi sumnjičavo odmahuju rukom na sam spomen uzgoja riže na Psunju, Bart već ima svoju računicu. Na primjer kukuruz. Od njega mogu zaraditi najviše kunu. Od krumpira oko 45 lipa, od riže 4, 5, 6 kuna po kilogramu. No riža je samo dio Bartovih planova u kojima se potpuno posvetio uzgoju prema načelima permakulture, bez pesticida, u međusobnom suglasju raznih poljoprivrednih kultura koje se nadopunjuju. Pokraj riže je i pokusni kukuruz. Ovo je crni kukuruz. Više se koristi kao lijek nego kao hrana. Crna boja je zapravo ljubičasta. Jako je zdrav jer čisti jetru, pomaže kod oboljelih od raka želuca ili raka grlića maternice. Ovo zapravo nije voće nego lijek. Shvatio je Bart u 2 godine života u Hrvatskoj kako kod nas funkcionira tržište. Ako moji kolege i ja dovezemo u Zagreb super proizvode na tržnicu ili u markete, prodat ćemo za jako dobru cijenu. Ovdje dobijemo jako malo. Slatki kukuruz ćemo bez problema prodati u Zagrebu, tako da ispada da se najbolje od slavonskih proizvođača može kupiti u Zagrebu. Uzga Bart i njegova obitelj i ovce, također ekološki. Hrane se brsteći šikaru, istodobno čisteći godinama zapušteni dio od 8 hektara koje je Bart zajedno s kućom kupio u Skenderovcima, oko 2 km udaljeno od prvih kuća. I Bartova supruga ističe kako uživa u prirodi i njezinoj čistoći. Mislim da je u Nizozemskoj jako puno ljudi. Bučno je, svi su u žurbi. U Hrvatskoj nije tako. Ako ugovorite sastanak i zakasnite sat vremena, nitko se neće ljutiti. U Nizozemskoj nema baš niti prijateljstava više. Ova nizozemska obitelj doselila je ovdje i zbog toga što im je kći Marija, koja nije željela pred kameru, bolovala od astme. Simptomi bolesti, kažu, nestali su prva 2 tjedna života u Hrvatskoj. Sin Bram također ističe prednosti života u Hrvatskoj. Prirodnije, a isto mirnije, polakše. Mogu raditi šta moram ili hoću u tišini. To je lijepa stvar, a nekad bude dosadno. Bart ističe kako su ga u početku gledali kao čudaka, no sad je sve više oni koji shvaćaju na koji način želi proizvoditi hranu. Jako sam zadovoljan. Imamo ovdje puno više prirode, vrlo malo zagađenja, zrak je divan, dobre su temperature, imamo dovoljno kiše. Ljudi napokon počinju razumjeti što radim, zašto to radim i sve me više poštuju zbog toga, no puno posla to iziskuje. Posla se, kaže, dakako ne boji, a ova naizgled pustoš nudi, kaže, niz prednosti jer zemlja nije zagađena, već je dapače odmorena, a u okolici nigdje parcele s koje bi mogli doći pesticidi. Takva je kultura, način života. Radije se ide polako bez žurbe. Dobra je rakija, pivo, razgovaram sa susjedima, prijateljima. Razmjenjujem iskustva s drugim poljoprivrednicima, to je ono što mi se sviđa.
I tako je ova obitelj doselila u kraj iz kojega se iseljava, pronašavši 1500 km od okolice Rotterdama gdje su nekada živjeli ne samo novi dom, već i novi život.